Ovo je vaše prvo veće iskustvo sa poznatim glumcima kao što je Vedran Mlikota, Jasna Jukić u kazalištu Marina Držića. Koliko to znači jednoj mladoj još uvijek studentici koja započinje tek svoju glumačku karijeru? Pa znači jako puno. Ja prije svega sam zahvalna bila na prilici koju mi je dalo kazalište Marina Držića i Jasna Jukić i na povjerenju. Da bi uopće radila sa tako krasnim ljudima i što mi se kroz rad ispostavilo predivnim kolegama, partnerima koji su velika podrška na sceni, jedan takav komad koji je emotivan, divan i jako inspirativan za igrat. U svemu tome sam puno naučila, dobila jedno jako lijepo iskustvo za početak i jednu predivnu radnu atmosferu, što mislim da je mladom čovjeku danas jako bitno za neke daljnje projekte i za neki put sazrijevanja općenito u tom nekom procesu glumačkog rada i iskustva. Ove jeseni ste se prebacili iz Osijeka nakon 3 godine na akademiji u Zagreb. Kolika je to promjena trenutačno i kako je bilo evo iz Osijeka doći u glavni grad Hrvatske? Velika je to promjena. Velika je promjena, drugačiji je način rada na Zagrebačkoj i Osječkoj akademiji. I u Osijeku i u Zagrebu, koliko sam sad već ono, pola godine, mogu reći da sam na Osječkoj akademiji jako puno naučila, imala krasne profesore. Jedan od njih je i Boris Stepanović koji me najviše naučio. A u Zagrebu sam samo dobila jednu odskočnu dasku i jedno nadopunjavanje za dalje. Promjena je velika, naravno da. Što se tiče načina grada, stila života, u Zagrebu se sve odvija puno brže nego u Osijeku, što meni, kao meni i paše. Tako da sam na kraju krajeva jako zadovoljna sa tom promjenom. Osim evo uloge u predstavi Zločina na Kozijem otoku, kazali što Marina Držića, radiš li još uvijek neke projekte van toga i kakva je ovo situacija za glumicu koja još uvijek studira, a evo, mora je preživjeti? Danas je nama kao mladim ljudima, ja bih rekla, dosta teško. Zbog toga što ima nas jako puno, ne kažem da se ne radi puno, ali jako teško je dobiti priliku. Ja sam prije toga radila pred kraj svoje diplome Unterstadt sa Zlatkom Svibenom, što je isto jedna velika predstava, iako mi je drago da je dobila nagradu Hrvatskog glumišta, jedan krasan projekt. I u njemu sam nekako započela i onda sam došla ovdje i sad trenutno snimam Brlarin izbor i igram jednu isto tako lijepu žensku ulogu, Ajše jedne Arapkinje, i to me jako veseli jer sam opet s tim dobila neku novu, recimo, dimenziju glumačkog zanata. Jedino što bih htjela da se s godinama promijeni je da mi kao mladi ljudi, mladi glumci, dobijemo puno više večernjih scena, puno više prilika za naš kreativni rad, da se ljudi više približe kazalištu kroz nas mlade. Jako puno nas ima i mislim da možemo jako puno napraviti. I nadam se da ćemo za to imati kao generacija priliku, mogućnost, a sigurna sam da volje i kreativnosti imamo.